Mještani Valara dobili su asfalt koji ovo selo povezuje sa Bišćanima i sa gradom. Dužina puta je 1,6 km, a širina oko 4 m. Kažu da su dugo čekali na asfalt, te da je putna infrastruktura jedan od većih problema ove mjesne zajednice. Ovo je veliki dan za ovaj naše malo mjesto, naš Donji Volar. Nakon 40 godina skoro bili smo odsječeni, da ne kažemo, od svijeta. Makadamski put je bio održavan, jest, ali ipak asfalt je asfalt. Tako da smo danas dočekali konačno taj dan da je asfalt spojen sa Prijedorom i preko Bišćana. Vrijednost projekta je 235.000 maraka. Sredstva su obezbijedili grad Prijedor i Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Federacije BiH. Radi se u neizbornim godinama, ovo je neizborna godina, jedna od najuspješnijih godina kada je u pitanju infrastruktura. Zaista mnogo toga smo uradili. Želim da kažem da grad Prijedor je itekako jedna od rijetkih, nažalost, lokalnih zajednica gdje itekako dobro sarađuju i Bošnjaci, i Srbi, Hrvati, svi zajedno. U ovom ovdje dijelu žive Bošnjaci, Srbi, žive zajedno, žive složno i upravo je plod te saradnje ovaj danas projekat koji je realizovan. Projekti koje su zajedno realizovali grad Prijedor i Federalno ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica u ovoj godini vrijedni su oko 2 miliona maraka. Iz budžeta vlade Republike Srpske, odnosno predsjednika gospodina Milorada Dodika, na ovom području, odnosno na području grada Prijedora ove godine u povratnička naselja biće investirano oko 2 miliona maraka u razne infrastrukturne projekte. Na području Prijedora u toku ove godine asfaltirano je više od 100 putnih pravaca.